ova kuća na svom programu također ima ovako jednu i zahtjevnu, a i prije svega popularnu operu. Ja bih samo htjela reći da smo smatrali da zapravo zagrebački HNK i njegova opera, zahvaljujući svojim izvrsnim dostignućima u svojoj dugogodišnjoj povijesti, ali i aktualnom trenutku, kada imamo stvarno sjajan ansambl solista, zbora, orkestra predvođenih našim šefom dirigentom Pier Giorgio Morandijem, da zapravo zaslužuje Zagreb i svi oni koji ga posjećuju imati ovakav operni festival. Naša opera Zagrebački HNK ima dugogodišnju povijest uspješnica svojih opernih produkcija, svojih opernih solista koji su osvojili najeminentnije svjetske pozornice, a pogotovo ovaj aktualni trenutak u kojem imamo stvarno sjajan ansambl od solista preko orkestra i zbora, i upravo to je razlog zašto smo odlučili osnovati ovaj festival.